Mora da sam drijemno minut dva. Nisam bio siguran. Jer kada sam ponovo otvorio oči, scena kao da se promijenila. Kroz vrata terase sada se probijala mjesečina, sporo i teško. Lunarna providnost koja omogućava kristalno jasnu meditaciju. Ta svjetlost zajedno sa onom koji je bacao svijećnjak na komodi pored kreveta stavljala je u centar Kristinino lice. Iluminacija s polja ukrstila se sa onom koja je dolazila iznutra. Spavala je među objektima koje je nekom silom postavila u idealan raspored. Soba je bila pod vlašću njene gravitacije. Ako je to bilo ravnodušije, onda je to bila aristokratska arogancija. Ako je to bila posvećenost, onda je to bila nadmoćna privlačnost. Njena usta su bila poluotvorena, plava kosa puštena i bujna, kako to samo i može biti u prostoriju u kojoj je protjeran svaki dašak vjetra nereda. Melanholija uvijek preplavljuje nepomični svijet, svijet koji se ustali u slici, dovršene konture. Možda je to bilo zbog položaja odakle sam nagledao cijeli prizor, možda zbog izvanrednog ugla pod kojim se razlivala novopridošla svjetlost. Kristinina glava je poprimila drugačiji izgled nego što sam ga sa svom mojom ljubavi pamtio i baštinio za svaku moguću budućnost. Ta svjetlost kao da je žuto-bjeličasto bojala njeno lice koje bijaše svih ovih dana i suviše namučeno. Bljedilo, najprofinjenije od svih boja. Ta svjetlost kao da je ravnala sve bore, sve usjeke koje je bol zadao u prošlosti. Koža je bila glatka kao podatni snijeg, kao da je nešto lijepo umirujuće sanjala ili vjerovatnije kao da uopšte nije sanjala, najednom prepuštena samo vlastitom biću. Ništa ne opušta kao odsutnost. Njeno lice u središtu mjesečine bilo je bezvremena maska i suviše vrijedna da bi se nosila na bilo kojoj zabavi. Izraz koji niti jedno gledalo ne može prepoznati. Ceremonija spokoja. Morao sam da zadržim dah. Sve je vodilo ka ovom. Ustao sam bešumno i pošao do stočića koji se nalazio na drugom kraju sobe. Otvorio sam fioku i izvadio duguljasti tanki nož koji sam davno kupio u maloj firentinskoj prodavnici antikviteta. Ponešen bezrazložnošću dopadanja i bezrazložnošću poklanjanja. U mojim rukama on nije blještao, čak ni onda kada sam došao do Kristininog kreveta. Njena lijeva ruka visila je preko naslonjača, krhka bijela grana. Opet sam pogledao njeno lice, njeno tijelo koje se ocrtavalo preko pokrivača. Taman pred 12. čas. Taman prije nego je sat otkucao sredinu noći. Tužnim potezom noža sam razrezao kožu iznad Kristininog lakta. Nije se pomjerila. Nije ni zadrhtala. Pojavile su se prvo dvije kapljice na krajevima, a onda se uspostavila ravna crvena linija koja obilježila dužinu blage putanje noža. Klekao sam pored nje. Zaronio glavu. Jezikom osjetio vlažnu ranu i počeo da sišem njenu, Kristininu krv.